Dobar dan, drage učenice i dragi učenici, dobrodošli na sat glazbene kulture. Na današnjem satu glazbene kulture razgovarat ćemo o temi s varijacijama. Za početak od pribora će vam biti potrebna bilježnica i olovka te udžbenik iz glazbene kulture, čitač kodova koji možete pronaći ovdje na linku, a sve poveznice za skladbe koje ćemo danas slušati nalaze se na ovim poveznicama, te je vrlo bitno da točno upišete naziv poveznice te pazite na svaki znak i na svako slovo. Kada smo se pripremili za ovaj sat, moje pitanje za vas je što se sve u glazbi može mijenjati? Malo razmislite. Dakle, u glazbi se može mijenjati tempo, dinamika, ritam, tonalitet ili tehnika sviranja. Kako bi nešto promijenili u glazbi, moramo imati nekakav temelj, odnosno temu. Tema mora biti jednostavna, melodijski zanimljiva, karakteristična i upečatljiva. Ujedno i harmonijski jasna i logična, te je ona najčešće u obliku male dvodjelne ili trodjelne pjesme. Tema nam upravo mora omogućiti variranje. Naš današnji zadatak je da u idućem glazbenom primjeru odredimo temu te njezin oblik i izvođače te je li tema jednostavna. Poslušajmo i pogledajmo zajedno primjer. Nakon što smo poslušali primjer, došli smo do sljedećeg oblika A, A, B, A, B, A, te nam je to oblik ili schema teme koji će se varirati. Mi ćemo sada taj oblik malo urediti i od prvotnog A, A, B, A, B, A smo dobili oblik A, A, B, A, odnosno A i B. Te dolazimo do zaključka da se radi o dvodjelnom obliku. Primijetili smo da skladbu izvodi glasovir, to jest klavir, te da je tema vrlo jednostavna i lako pamtljiva. A skladba koju ćemo slušati dalje i analizirati je 12 varijacija na temu Wolfganga Amadeusa Mozarta, a tema vam je vrlo poznata. Nama je poznata kao Blistaj, blistaj, zvijezdo mala, dok je izvorno to jedna francuska dječja pjesma, odnosno brojalica. Nakon što smo se upoznali s temom, sada ćemo slušati varijacije. Nakon slušanja svake varijacije imamo isti zadatak, a to je da uočimo pojavu teme te koje promjene smo čuli u svakoj varijaciji. Slušamo i pratimo prvu varijaciju. Nakon slušanja prve varijacije prepoznali smo temu i uočili smo da se promijenio ritam. Sada krećemo na drugu varijaciju. Thank you.
Nakon slušanja druge varijacije, tema se prepoznaje u desnoj ruci, a promijenila joj se pratnja u lijevoj ruci. Sada slušamo treću varijaciju. Nakon slušanja treće varijacije, tema se također prepoznaje u desnoj ruci, a promijenio se ritam, to jest ovdje možemo vidjeti da su se pojavile triole. Slušamo četvrtu varijaciju. Nakon slušanja četvrte varijacije temu prepoznajemo u desnoj ruci, a promijenio se ritam. Sada su triole u lijevoj ruci. Nakon četvrte slušamo petu varijaciju. Tema se u petoj varijaciji prepoznaje u desnoj ruci, a promijenio joj se ritam, odnosno kraće trajanje nota, pauze i dinamika. Ovdje uočavamo piano, to jest tiho. Sada slušamo šestu varijaciju. Nakon slušanja u šestoj varijaciji prepoznajemo temu u desnoj ruci, a u njoj se promijenio ritam, tema je bila u akordima, a pratnja lijeve ruke je u šesnaestinkama, što možemo vidjeti ovdje u notnom zapisu. Sada slušamo sedmu varijaciju.
Nakon slušanja u sedmoj varijaciji temu prepoznajemo u ritamskim obrascima u desnoj ruci, a promijenio se ritam, brži ritam u desnoj ruci. Sada slušamo osmu varijaciju. Nakon slušanja prepoznajemo temu, a promijenio je se tonalitet. Znači, išli smo iz C dura u paralelni C mol i ovdje vidimo imitaciju. Dakle, moguće je variranje iz istoimenog, to jest paralelnog tonaliteta. U ovom slučaju iz C dura u C mol. Sada slušamo devetu varijaciju. Nakon slušanja temu prepoznajemo u desnoj ruci. A promijenilo se to da smo se vratili u C dur i ovdje vidimo jednu tehniku sviranja staccato, što znači kratko, što smo mogli čuti. Sada slušamo desetu varijaciju. Prepoznajemo temu, a promijenio je se ritam, to jest nadopunjavanje lijeve i desne ruke, te brži tempo. Nakon desete slušamo 11. Thank you.
Tem prepoznajemo u desnoj ruci, a tempo je znatno sporiji i melodija je nekako pjevna. Možemo ju lijepo pjevati, to kažemo da je lirska tema i pjevna. Sada slušamo 12. i zadnju varijaciju. Ovdje također prepoznajemo temu, a ono što se promijenilo bio je ritam i brži tempo. Sada vidimo da nam na ovom notnom primjeru i piše tempo allegro, što znači brzo. I ovdje možemo primijetiti da je mnoštvo ukrasa trilera. Nakon što smo poslušali svih 12 varijacija, dolazimo do zaključka da je tema s varijacijama glazbeni oblik u kojemu na osnovi teme skladatelj piše neodređeni broj varijacija, koliko god on želi. Promjene su najčešće u ritmu, tempu, tonalitetu ili u nekom manjem tonskom ukrašavanju melodije. Tema koju skladatelj varira oblikovana je cjelovito i s jasnim završetkom. Varijacije obično zadržavaju jedan oblik, jednak oblik kakav ima i tema. A kako bi slikovno prikazali temu s varijacijama, ovdje vidimo jednu sliku koja je izvedena na nekoliko načina. Upravo takva je i tema s varijacijama. Za domaću zadaću ćete poslušati skladbu Capriccio za violinu u A molu Nikola Paganinija, te nakon slušanja ćete odrediti temu i oblik teme, tko su izvođači te što se mijenjalo u svakoj varijaciji, na isti ovakav način kako smo mi radili i danas. Dragi učenici, došli smo do kraja još jednog sata glazbene kulture. Budite vrijedni i ustrajni te pazite jedni na druge. Pozdrav!